Kažu ribari, kad Dunav nadođe i dobro zamuti, najviše se ribe u mrežu uhvati. A Dunav tiho teče, ali brzo. Na Đerdapu 5 do 6, u Novom Sadu 15, a ovde kod Višnjice 9 km/h. I šta kažeš, Miško, jesmo sad na vi ili na ti? Pa kad si tako u somu uvatila, onda smo na ti. I šta kažeš, kakve su ribe u Srbiji? Pa najbolje. A u Dunavu, šta Dunav krije? Svašta, deveriku, mrenu, šarana, soma, kuk si ti uvatila. A kaži mi kako sve može da se peca riba ovde na Dunavu? Osim što sam ja u kletok brčeke u ovu mrežu. Pa dobro, ribe se obično vataju u mrežu. Priče mi, kako se sve lovi? Pa vata se raznim alatima, mrežama, skusakama, zavisnosti od alata, razumeš? Znači ovo što smo mi sad terali, ovo je kratka mreža za som i za mrenu. Neće da mi sad ode. Nećeš, sad ću ti dam čuvar. Čekaj, jo! Drži. Drži, pa zašto da ga držim? Ajde, sad stavim čuvarku. Ajde, mali. To. Kaži mi kuda sve ode ova riba koju ti u Dunavu uhvatiš? Pa ide Surdulica, Vlasinsko jezero, Niš, Leskovac, gde god. Znači, nosimo i u Zrenjanin ribom sve. Kako nam ljudi... U Zrenjanin? Imaju oni Tisu, šta ćete vi njima da nosite ribu? Pa, nemaju našu dunavsku ribu. Aha, po čemu je specifična? Pa, znaš šta, ovde kod nas hvatamo čisto je kamen i pesak. Nemamo mulja, nemamo ništa, znači čistija je riba i bolje kvalitetnija riba. Ima li žena alasa? To jest alaskinja, kako bi se rekao. Pa ima, ali to je obično ovaj deo u Kladovu, Ramu i tako dalje. Žene su imotacije. Tako da tamo se radi sa drugčijim čamcima, većim i obično žena vesla, a muž izbacuje mrežu. Jesmo li ti ja od sad ortaci? Pa ortaci. Ajde. Mogu da vidim šta je to? Izvolite. To je šta? To je bućka. To je specifično, vidite ovde ovu pečurku, to je specifično da... Sad je vi njega mamite ili ga nervirate, to mene interesuje. Pa po svojoj prilici ga nerviramo. A šta je u vodi? U vodi je udica, gde imamo crnog listu i rovca, to on napada. Evo vidite, napao je, nema rovca, ostala samo crna lista, znači on je krenuo bio... Ako vratim ovo ovako, uć, hoće li se primiti ili ne? Pa zavisi opet da li ćemo da naletimo na njega. Ajde, bučkajte pa šta bude. Ja sam s vama uhvatila da ćete vi na bučku, ne znam, ja nam rekli je. Pa da će Bog vada i mi da uhvatimo nešto. Jelena, dođe, čistiš ribu. Evo me, čekaj, sveću da stavim. Jesi ti to učila nekad? Nisam. Naučit ćemo. Tako, ovako. Uvatiš za glavu ovdje da vučeš. Ovamo? Ovamo? Da. Viš kako ide samo. Znači, deverika od repa prema glavi, reko čikamata. Ajde, čikamato, recite da sam ispit položila. Kad ću se ja udati ako vi meni sad ne date... A, naćemo ti jednog glasa. Ajte vi. I šta ću sad? Izvadiš se utroba. A ne mogu, majke. Evo ti, evo. Ali ovo mogu. Šta je to? Ovo je tanjirača ili talandara. Tanjirača je po seoskom nazivu koja se koristi u poljoprivredi gde obrađuju zemljište. I od toga se napravi ovo? I od toga se napravi ovo, pa je neko to zove talandara. Možda biraš, ovo je deverika, ovo je šljivar, ovo su fileti. I riblja čorba i pržena riba, i riblji paprikaš i riblja pašteta. Sve to staje u alasku priču. A recept, to je tajna, jer sve tajne kriju se na kraju sveta, na plavom Dunavu. Pa onda iz reke u akvarijum, iz akvarijuma u tiganj, iz tiganja u tanjir. Riblji čvarci. Riblji čvarci se prave od najkvalitetnijeg dela ribe. Riba, najpoželjnija, najlepša riba je od 3 do 10 kg težine. Da bi ispali najkvalitetniji, najbolji čvarci. Vartice prže i gotovi su od 7 do 10 minuta. A kad ovaj lep Dunav imamo i u njemu i oko njega svašta nešto lepo, onda to treba i da čuvamo. Ali ne ovako.